provodila ankete i da u stvari pola njih tek reklo da bi se cijepilo. Prva djelatnica koja će biti cijepljena biti naša doktorica Nikolina Bogdanić, specijalizantica druge godine, jedna od najboljih specijalizantica. Ovo je jedan važan dan i jedan evo tako optimističan dan gdje na sam Božić započinje nešto što će nam, nadam se, omogućiti da se polako počnemo rješavati ove pandemije i koronavirusa. Dakle, imamo jedno novo moćno oružje u borbi protiv COVID-a i kao što znate, cijepljenje je medicinska metoda koja je sačuvala najviše života u povijesti medicine. Učinimo da to tako bude i sad. Cijepljenje je uzrokovalo da su eradicirane, odnosno eliminirane, brojne bolesti. Nadamo se da će to tako biti i sa COVID-19. Međutim, ukoliko ne, cjepivo je to koje smanjuje kliničke učinke opasnih bolesti kao što je to sezonska gripa. Prema tome, gledajmo u svjetliju budućnost i cijepimo se. Hrvatski narod je znao pokazati svoju i solidarnost i brigu za druge u raznim trenucima. Učinimo to i sada da bi ova ugroza trajala čim kraće. Evo, zahvaljujem se. Evo, ja mogu samo još jednom zahvaliti svim zdravstvenim djelatnicima, ljudima koji su ovu godinu probdjeli, nad onima koji su bolesni, ovom teškom bolešću, globalnom pandemijom, kad bi nije bilo 100 godina, zahvaliti im na svemu i zato mi je drago da je koncepcija sa administriranjem ovih prvih doza cjepiva išla baš za tim da pomognemo i najugroženijima, to ste vidjeli jutros u domu za starije u Krešnjevci, i onima koji su najizloženiji, a to su naši liječnici, medicinske sestre i svo ostalo osoblje u zdravstvenim ustanovama. Će nam doći nešto manje od 8000 doza i onaj tjedan od 4.1. će nam doći 17000 doza. I svaki tjedan nam dolazi po 18000 doza do kraja prvog mjeseca, nakon toga nešto više. To je ono što zasigurno znamo jer je to dogovoreno sa Pfizerom.